vam pokazati kako da slikate ekran svog Androida ili iPhone-a, iPada. Nije vam potreban nikakav program, nego samo trebate na mobitelu imati ovu tipku za paljenje i gašenje i ovaj home button. Dakle, počnemo. Dođete gdje god hoćete, možete slikati igricu. Samo, dakle, držite, stisnete ovdje, istu sekundu odmah stisnete i ovu ovdje tipku. Evo, zato sam se uslikao. Ajmo vidjeti u album. Idete u screen capture. Sliku i evo ga. Hvala što ste gledali i to je to.